Put oslobođenja, put povjerenja. Savez za promjene će na izborima nastupiti sa zajedničkim kandidatima za predsjednika Republike Srpske i za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, izjavio ovo potpredsjednik Partije demokratskog progresa PDP-a Igor Crnadak. Crnadak je novinarima u Banja Luci rekao da će jedan kandidat biti iz PDP-a, a drugi iz SDS-a. PDP će imati glavni odbor 28. januara ovdje u Banja Luci i, pardon, jedna od glavnih tema bit će naravno pripreme za naredne izbore, tako da jedna od stvari o kojima ćemo razgovarati će biti ove dvije ključne kandidature. Pa za predsjednika Republike Srpske i člana predsjedništva. Mislim da je vrlo jasno da Savez za promjene ima izuzetno visok stepen razumijevanja, međusobnog uvažavanja i da je sada već jasno da ćemo na izbore na platformi koja je pokazala rezultat 2014. sa dva zajednička kandidata, od kojih će jedan biti iz Srpske demokratske stranke, drugi iz PDP-a. Sačekajte da organi donesu odluke pa ćete čuti mene.